Ja još jednom pozivam članove HDZ-a, hrabre članove HDZ-a koji su zazivali izbore od praktički od početka našeg upravljanja gradom Splitom, da sada imaju priliku da to i napraviti i raspustiti gradsko vijeće i da se idu na izbori iz gradskog vijeća. Neka pokažu hrabrost koju su pokazivali svih ovih dana kada su se junačili misleći da mi nećemo podnijeti ostavke. Zamjenik Ivošević i ja ćemo podnijeti ostavke do kraja ovog tjedna kao što smo i govorili. Zamjenik Kuzmanić će pripremiti svoju ostavku, a će je urudžbirati zajedno sa članovima HDZ-a da se onda ispune uvjeti o raspuštanju gradskog vijeća. Zašto je to tako? Iz jednostavnog razloga što mi HDZ-u ne vjerujemo. Oni su prevarili mnogo puta i nas i građane, ne samo Splita, nego i cijele Hrvatske. I neka budu dovoljno hrabri, mi nudimo da to zamjenik Kuzmanić i oni naprave istovremeno, odmah nakon sjednice gradskog vijeća mi ćemo organizirati da se to može odmah uručiti na protokol, da te sve ostavke budu istovremeno. Ja sam svjestan da će Andrej Plenković i vlada učiniti sve da ponovo zauzmu grad Split i da u tom procesu neće se libiti niti prekršiti zakon kao što su još jučer najavili mišljenje ministarstva o povjereniku koje je suprotno mišljenju pravnih stručnjaka koji su čak s tim mišljenjem izašli u javnost. Mi se toga ne bojimo, mi se ne bojimo niti upliva i Andreja Plenkovića i vlade, jer znamo koliko žele zauzeti grad Split, ali neka to naprave na izborima. I zato pozivam još jedan put hrabre članove HDZ-a da ispune svoje obećanje, da podnesu ostavke u gradskom vijeću zajedno sa zamjenikom Kuzmanićem, a mi ćemo svoje ostavke podnijeti, zamjenik Ivošević i ja, do kraja ovog tjedna.